Stara grčka književnost, arhajsko razdoblje. Grčka je književnost arhajskoga doba bila u početku usmena, što znači da je bila stvarana za slušanje, pamćenje i prenošenje, a ne za čitanje. Najznačajnija je usmena književna vrsta bio ep, njezin najveći predstavnik Homer, a njegova najznačajnija djela Ilijada i Odiseja. Otprilike u Homerovo vrijeme živio je još jedan veliki grčki epičar, Hesiod. On je sastavljao kraća epska djela, spjevove, djela i dani, te teogoniju. Oba su epičara arhajskog razdoblja sastavljala svoja djela u heksametrima. Heksametar je dugi stih koji se pjevao tako da su se izmjenjivali dugi s kratkim slogovima. To je zvučalo otprilike ovako. Srdžbu mi, boginjo, pjevaj, a Hileja, Peleju, sina. Najveći prozni pisac arhajskog razdoblja bio je Ezop. Ezop je stvorio basnu kao kratku dramski komponiranu pričicu s najčešće tragičnim završetkom i poučnom poentom ili dodanim zaključkom na kraju, obično o tome kako u prirodi vlada pravo jačega i pametnijega. Umjesto junaka i bogova koji su bili glavni likovi u djelima epskih pjesnika, glavni su likovi u basnama najčešće bili iz životinjskoga i biljnoga svijeta, a kad su to bile stvari, ljudi ili bogovi. Basne su bile svojevrsna britka i duhovita kritika društva. Lirsko se pjesništvo u arhajskom razdoblju izvodilo pjevanjem i bilo je popraćeno glazbom. Najveći su lirski pjesnici u arhajskom razdoblju bili Sapfa, Alkej, Anakreont i Pindar. Živjeli su u 6. stoljeću prije Krista. Alkej je pisao monodijsku meliku, tj. lirske pjesme koje su se pjevale uz pratnju lire, po tome su i dobile ime. Raspon tema njegovih pjesama išao je od rata i mržnje protiv tirana do vinskih napitnica, himni bogovima i ljubavnih pjesama. Pisao je posebnim strofama koje se po njemu zovu alkejskima, a izgledaju ovako. Sapfa je osim monodijskih lirskih pjesama pisala i epitalamije, svadbene pjesme koje je pjevao zbor. Teme su njezinih pjesama bile ljubavne, pisala je posebnim strofama koje se po njoj zovu safičkima, a izgledaju ovako. Anakreont je pisao kratke lirske pjesme o životnim radostima i uživanju koje čovjek pronalazi u ženama, vinu, veselom društvu. Njegove su pjesme bile iznimno popularne i imale su puno nasljedovatelja i za njegova života, a i kasnije. Pindar je najveći predstavnik korske lirike. Korsku je liriku pjevao zbor, a tematski je bila raznolika. Trenos je bila tužaljka ili pohvala u čast pokojnika. Parteni, pjesma djevojačkog kora. Himnej, pjesma pri pratnji nevjeste u mladoženjenu kuću. Himna, pjesma u čast božanstvima. Epitalami, rekli smo, svadbena pjesma. Ditiramb, korska pjesma u čast boga Dioniza, a enkomi, himna u čast određene osobe. Pindar je posebno poznat po svojim korskim epinikijima, to jest pohvalnicama u čast pobjednika na natjecanjima. Njegovi su epinikiji bili zapravo ode, a ode su pjesme posvećene nekomu ili nečemu prema čemu se osjeća privrženost, ljubav i poštovanje. Za razliku od Alkejevih oda koje su bile monodijske, što znači da ih je pjevao samo jedan glas, Pindarove je pjevao zbor. Epinikiji su bili sastavljeni od 3 dijela: uvodne strofe, antistrofe s preokretom i završne strofe ili epoda. Iz takvih se lirskih korskih pjesama razvila grčka drama.